Općina Dubravica izglasala je rebalans proračuna jer su im u proteklim tjednima odobrena sredstva za realizaciju nekoliko projekata. Ide nam iz potresa, dakle sredstava Fonda solidarnosti, ide nam obnova staze na groblju i ograde groblja. To ćemo uskoro, evo čim dobijemo izvođače, potpisati ugovore i krenuti s radovima. Druga stvar je most u Vučilčevu, dakle most Sutlište, njega smo zapravo imali već u proračunu za ovu godinu, ali smo morali nešto stavke skorigirati. Imamo još ceste, dakle imamo novih 230.000 eura za tri ceste, dakle radi se o cestama koje su također propucale u potresu i tu ćemo odraditi također do 30.6. Radi se o Otovačkoj cesti, radi se o Matije Gupca i o Zagrebačkoj. Dakle, to su tri ulice. Još imamo nešto u pripremi, vidjet ćemo ako će biti još mogućnosti apliciranja, pošto sad trenutno su ti natječaji zatvoreni. Ja vjerujem da će se još nešto otvoriti, pa ćemo, pripremili smo neku dokumentaciju, probat ćemo još nešto prijaviti. Pri kraju su radovi na sanaciji nestabilnog pokosa iznad Kumrovečke ceste, a upravo je završeno preslačenje asfaltom druge Sutlanske ceste na dionici od 600 metara koja je oštećena u potresu. Radovi se odvijaju i na vodovodnoj mreži. Radi se 1300 metara glavnog voda od Miližgradske, dakle od vodospreme, do vatrogasnog doma u Bobovcu. To ide po Kumrovečku, upravo su radovi u tijeku. Taj projekt vodi komunalno poduzeće Zaprešić, naravno na našem području, pa moram to spomenuti. Isto su uspješno aplicirali za sredstva iz Fonda solidarnosti, jer su te cijevi stradali isto u potresu, bili puknuća dosta i sanacija, krpanja. Sad su ipak uspjeli dobiti sredstva da se ta dionica promijeni, što je isto velika stvar i to su opet milijunski iznosi koji će se dogoditi na našem području. Imamo vrlo dobru suradnju i sa Zagrebačkom županijom, imamo 4 klizišta koja vodi Zagrebačka županija na županijskoj cesti, to je Zagrebačka županija, plus županijska uprava za ceste vodi asfaltiranja i tu ćemo u naselju Prosinec napraviti oko kilometar asfalta, znači preslačenje propucanog asfalta također stradalog u potresu, tako da ćemo, evo, kad to sve skupa objedinimo, da ne spominjem i aglomeraciju koja je u završnoj fazi, sve skupa to su nam ogromne investicije koje zapravo se nisu nikada sada dogodile na području naše općine. Nešto kasnije u godini plan je dodatno očistiti korito Sutle, s čim se započelo prošle godine, kao i s uređenjem kupališta u Prosincu, gdje će biti postavljena i dva punkta sa stolovima i roštiljem.